Ovako započinje sat u Vokabuli, centru za učenje njemačkog jezika koji je po mnogo čemu drukčiji od običnih tečajeva. Obični tečajevi nude jako mali fond sati, tako da je jako teško sa malim fondom sati raditi. Mi imamo 72 sata nastave, ukoliko su u pitanju tečajevi za odrasle, a ukoliko su u pitanju tečajevi za djecu, to su 44 sata nastave. Također pokazalo se s vremenom da nijedna metoda učenja jezika sama za sebe nije savršena, tako da mi kombiniramo sve i na taj način postižemo puno bolji efekt nego kada se svaka metoda koristi sama za sebe. Takav način rada omogućuju suvremeno opremljene učionice na 2 lokacije u Mostaru. Ovdje u Novom tržnom centru na Rondovu, na prvom katu i na bulevaru iza kafe Niže veze, odnosno pred putem Franjevačke crkve. Imamo super opremljene učionice, imamo razglase, koristimo laptope, video, projekcije, koristimo razne audio i vizualne materijale, slike, boje, kartice koje naši profesori sami izrađuju, tako da ta nastava bude potpuna. Imamo faze kada i ponavljamo, znači nije tu samo da učimo novi sadržaj, nego je potrebno i neko vrijeme da se to znanje slegne, da se vokabular slegne, tako da na kraju naši polaznici zaista to savladaju što su počeli raditi. Tečajeve u Vokabuli mogu pohađati djeca već od 7 godina. Dobna granica za odrasle ne postoji. Mi imamo posebne programe prilagođene za djecu do 10 godina, imamo za djecu od 11 do 14 godina, također imamo i za mlade tečajeve i za odrasle. Dobne granice, znači ograničenja nekog nema, znači imamo i umirovljenike, ne znam, u poznijim godinama koji pohađaju našu nastavu, što je zaista lijepo vidjeti da nema tih nekakvih ograničenja što se tiče učenja. Oni zaista svi savladaju. Također imamo i super intenzivne tečajeve, ukoliko netko želi brže ići. Ti super intenzivni tečajevi traju 9 tjedana i oni obuhvaćaju 135 sati nastave i za tih 9 tjedana, na primjer, prijeđu jedan nivo. A inače, standardni naši tečajevi traju 3 mjeseca, 12 tjedana i svaki susret traje 3 školska sata i uvijek idemo 2 puta tjedno. A ako su u pitanju djeca, oni imaju 2 puta po 2 školska sata tjedno nastavu. Ali isto pored toga imamo individualnu nastavu. Ukoliko polaznici žele sami učiti, znači da idu malo bržim tempom i da su 1 na 1 sa predavačem, oni to mogu isto i tu biraju fond sati sami. Učenje kroz zabavu uvijek se pokazalo kao najučinkovitije, pa se tako i u Vokabuli polaznici druže uz slatkiše, slušaju njemačku glazbu te igraju razne igre. Pa mene je mama upisala, pa mi je bilo nešto strašno da ću ići ljeti u školu, ali kad sam krenula baš mi se svidjelo. Zašto si ti baš odabrala tečaj njemačkog jezika? Imam 8 godina, zato što mi se njemački sviđa, zato što ću ići u Njemačku. Učim ga 1 godinu, a sviđa mi se njemački. Mama me upisala pa mi je onda bilo loše, ali sada mi je dobro. Jel ti se sviđa kako je s ovim tvojim kolegama raditi? Da. Pored suvremene nastave, Vokabula je i pozitivan primjer ekonomskog osnaživanja žena, zapošljavanja mladih koji su tek završili fakultet, a surađuju i sa svjetski renomiranim Goethe institutom iz Njemačke. 6 predavača redovito odlaze na dodatno usavršavanje. Mi svi smatramo da nije dovoljno samo završiti fakultet, nego se potrebno dalje usavršavati. Jer nauči se nove stvari na seminarima, stvari se mijenjaju, znanost se mijenja, metodika se mijenja, tako da uvijek nešto možete novo naučiti i tako popraviti svoj nastavu i dodatno je obogatiti. Polaznici tečaja u Vokabuli na kraju svakog ciklusa dobiju i potvrdu, a voditelji centra ističu kako je taj dan poseban kako za polaznike, tako i za njih. Vidjeti osmijeh na licima potvrda je da se trud predavača isplatio.